Lijepi pozdrav, dobrodošli u Policijsku upravu Zagrebačku. Tematska konferencija, temu znate. Dozvolite za početak, s nama su dakle voditelj službe temeljne policije kolega Kristijan Suša i voditeljica maloljetničke, da vam skratim, kolegica Nikolina Požar Grubišić. Ajmo započeti, odnosno moj prijedlog je da započnemo s aktivnostima i to preventivno represivnim koji smo provodili i nastavit ćemo provoditi sa terminom kada je u stvari počela školska godina, dakle upravo ciljano za maloljetnike, pa evo za početak dala bih dakle priliku kolegi Suši da vam prezentiram što policija provodi od samog početka školske godine. Izvolite. Pozdravljam, znači Policijska uprava Zagrebačka je tijekom rujna provela preventivno represivne aktivnosti u kontaktu sa Centrom za socijalnu skrb i Državnim inspektoratom, odnosno područnim uredom Zagreb, određene mjere s ciljem sprječavanja neprihvatljivog, odnosno društvenog neprihvatljivog ponašanja. Također, tijekom listopada i studenog nastavljamo provoditi te mjere sporazumom o suradnji sa lokalnim vlastima. Naprimjer, samo za usporedbu mogu vam reći da je tijekom provođenja u rujnu legitimirano preko 300, utvrđeno identiteta preko 300 osoba, odnosno maloljetnika i mladih osoba. Od tih 309 je zatečeno protivno odredbama članka 93 Obiteljskog zakona. Izvršen je nadzor nad 128 ugostiteljskih i trgovačkih objekata i 215 otvorenih prostora. Evo ovako, ono što vam mogu potvrditi za događaj iz kolovoza, isto tako iz listopada, da niti žrtve, niti napadači nisu povezani. Znači, u prvoj priči imamo 4 maloljetna počinitelja spram 2 maloljetnih žrtvi koje nisu, ne ponavljaju se u ovom događaju od listopada. Tako da nisu do sada bili u tretmanu policije, bilo poradi nasilja u obitelji ili nekog drugog vršnjačkog nasilja. Napomenula bih isto tako da za sve događaje obaviješteno nadležno općinsko kazneno državno odvjetništvo za mladež u Zagrebu u obliku takozvanih kaznenih prijava, to je posebnih izvješća, i nadležni centar za socijalnu skrb. Upravo s ciljem kako bi nakon podnošenja kaznene prijave bili svjesni da nije završena priča, obzirom da se radi o maloljetnicima i njihovim obiteljima, i kako bi centar u suradnji sa stručnim službama mogao poduzeti sve mjere tzv. Obiteljsko-pravne zaštite takve djece. Kada govorimo o kaznenim djelima, dozvolite mi samo malo statističkih podataka. Ajmo usporediti 2017. do 2021. godine podatke. Kad govorimo o kaznenim djelima koja su počinile mlade osobe, dakle starosti do 18 godina, onda 2017. mi smo zabilježili dakle 463 počinjenih kaznenih djela, a 2021. 263. Znači, u 4 godine je pad broja kaznenih djela počinjenih od takvih mladih osoba za 200, što znači svake godine 50 manje. Prošlog tjedna, mislite na 80. Da, 80. Da. Oni su od strane policije jučer privedeni pritvorskom nadzorniku, a nadležnom državnom odvjetništvu je podnesena kaznena prijava protiv njih za kazneno djelo sudjelovanja u tučnjavi s posljedicom teške tjelesne ozljede. Morate pomoći na 24 sata. Evo, napad se dogodio 8. listopada, oni su uhićeni tek jučer. Zašto je to tako jutra? Pa, pretpostavila sam da ćete to pitati. I za sve događaje zapravo bih zamolila ovim putem da se uzme u obzir da se radi o maloljetnim počiniteljima, maloljetnim žrtvama. I da moramo biti svjesni da senzacionalistički natpisi u medijima također su jedan dio viktimizacije, više struke viktimizacije i žrtava i počiniteljama, napominjem, radi se o djeci. Takva istraživanja su jako kompleksna, zbog toga što za početak imamo više sudionika događaja, a u ovom konkretnom slučaju imali smo otegotnu okolnost da su počinitelji bili maskirani.
onaj dostatan stupanj sumnje na osnovu kojeg vi možete objaviti članak ili ljudi komentirati na društvenim mrežama, policiji, državnom odvjetništvu nije dosta. Znači, kratko rečeno, odmah po zaprimanju dojave smo pružili intervenciju i kao policija poduzeli sve policijske izvide i dokazne radnje koje možemo napraviti s ciljem utvrđivanja i potvrđivanja identiteta, točnije da je upravo ta osoba i nitko drugi počinio to kazneno djelo za koje se teret. I upravo je to napravljeno onako kako treba u skladu sa pravilima struke i zakonskim okvirima i po dovršetku kada smo bili sigurni da upravo imamo počinitelje koji su nažalost ozlijedili maloljetnu žrtvu, to i prijavili nadležnim državnim odvjetništvima. I upravo zbog toga je to trajalo nekoliko dana. Dobili smo informaciju da se jučer dogodio sličan napad opet ispred Istre osnovne škole, što je mogu vam potvrditi da se dogodio, odnosno ja ne znam da li je to rezultat možda zato što su sad vidjeli da kad se nešto uistinu prijavi da će policija svaki put žurno intervenirati. Jučer je jedna maloljetna osoba u nazočnosti svog roditelja pristupila u policijsku postaju i ono što je zanimljivo, odmah nakon toga u vrlo kratkom vremenskom roku su pristupile još tri maloljetne osobe zajedno sa svojim roditeljima kao učesnici tog događaja. Ja vam sad u ovom trenutku ne mogu precizirati ko je žrtva koje počinite. Kriminalističko istraživanje u tijeku i moram priznati da tu imamo sve koliko su radili nadležne osnovne škole i lokalne zajednice i po dovršetku ću s vama moći onda i podijeliti rezultate tog kriminalističkog istraživanja.